Prihvatili još jedna točka u vašoj nadležnosti, proglašenje 4. svibnja Hrvatskim danom šećerne bolesti. Hvala lijepo. Ovim prijedlogom odluke predlaže se proglasiti 14. svibnja Hrvatskim danom šećerne bolesti, kojim bi se svake godine upozoravalo na veliki javnozdravstveni problem šećerne bolesti u našoj zemlji. Ujedno bi se time davala i dodatna pozornost potrebi unapređenja zdravlja, sprječavanja, ranog otkrivanja i liječenja šećerne bolesti i njenih komplikacija. Vlada Republike Hrvatske stoga predlaže Hrvatskom saboru da prihvati prijedlog odluke o proglašenju 14. svibnja Hrvatskim danom šećerne bolesti, te se predlaže usvajanje ove odluke. Zahvaljujem. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi izvješće o radu Hrvatske akademije znanosti.